naša dužnost, naša obaveza je brinuti o sigurnostima naših građana, naših ljudi. Do sada, iz ovih prvih mjesec dana, vidimo da je sustav pravovremeno reagirao. Još jednom čestitke svim našim vatrogascima, ljudima na terenu, našim građanima. Zatim tu su vojska, policija, Gorska služba spašavanja, cijeli sustav domovinske sigurnosti, ali kažem, duga još sezona, prema tome i dalje pozivan na oprez. Ono sve što trebamo dalje činiti je pojačano izviđati i biti spreman na sve te pravovremene reakcije koje su potrebne. Besposadni sustav, tehnologija Orbiter 3, koja vidite da je jako moćna, koja se može koristiti i evo, Hrvatska vojska je ovladala, koristimo to, ljudi su često na terenu u odnosu gdje je potrebno. Pokazalo se zaista da je, kad smo analizirali, vidio da je zaista veliki broj, čak 10-rostruko više požara bilo u odnosu na prethodne godine koje se analiziraju. Prema tome, vidimo i sami da nam treba puno opreza i dalje, do kraja ljeta još više opreza, još više preventive i svega onoga što zajednički radimo da do požara ne dođe i kad dođe da zaista vrlo brzo reagiramo. Na veliki broj vatrogasaca, znači imali smo preko 85.000 vatrogasaca angažirano ove godine ukupno na području cijele Republike Hrvatske u gašenju požara. Naravno, tu govorimo o ponavljanju, neki požari se, ne znam, idu s požara na požar pa se to zbraja sve skupa. Međutim, angažiranost, kao što vidimo, i voz, i tehnike, i vatrogasaca je zaista velika i zaista hvala svima. Besposadne letjelice, slika, i to neće pogasiti požar, ali će nam dati, znači, pravovremenu dojavu, rano otkrivanje i bržu reakciju vatrogastva. Znači, nije isto kada vi imate površinu koja se razgorjela od 1 hektara, ali imate već liniju od 5 kilometara. Znači, što iziskuje i dodatne materijalne resurse, ali i dodatne snage i drugih resursa, što poskupljuje cjelokupni sustav. Imali smo tijekom proljeća veliki niz akcija protiv požarnih zrakoplova. Od uspostave vatrogasnog zapovjedništva 17. lipnja pa do danas također smo imali nekoliko akcija. Veća akcija je bila na Zrču prije nekoliko dana, gdje smo naše protipožarne zrakoplove digli i izašli su na intervenciju već ujutro u 6 sati. Oni inače ne gase požar po noći, bilo je neki natpis u medijima, oni ne gase požar po noći, ali su već u 6 sati bili sa vatrogascima na terenu i do 8 sati taj požar bio stavljen pod kontrolom. Nastavljamo dalje raditi, naše ostale i kopnene i pomorske snage su u pripravnosti i sve što će biti potrebno će se koordinirati ovdje u zapovjedništvu i snage će izaći na teren. Ja sam zadovoljan sa napretkom koji je napravljen od 2017. pa nadalje. Ovo je temelj. Znači, mi do 2017. odnosno 2018. nismo imali ovakvo središte, imali smo neke začetke ovog središta ovdje gore na katu, ali od 2018. je to uspostavljeno prema nekim načelima vođenja intervencija, bilo one civilne ili vojne. Tako da napredujemo svake godine i mislim da je to put koji treba ići, uvoditi još novu tehnologiju i poboljšavati organizaciju.